Sada sam završio gledanje serije Witcher koju je uradio Netflix i pošto sam također pročitao knjige Sapkovskog po kojima je rađena serija mogu da kažem da je ova serija odlično urađena to jest prati odlično radu, radnju knjige dosta je konfuzno također kada se čitaju knjige Radnja, skače, e, premešta se e, u velikim skokovima, vremenskim ide naprijed i nazad. To je isto i u prvoj sezoni ove serije koju sam odvajao jučer. Ali ako se e, sljedeća sezona bude radila po knjigama i dalje kako su dolazile... To će se ustaliti pa neće biti toliko tiskokova kao u ovoj prvoj sezoni. Možemo očekivati da će radnja da uhvati jedan vremenski tok. Uh, glavni glumac uh, jako, koji je glumio Supermana, inače Man of Steel, zaboravio sam o ime kako se zove, uh, je jako dobro odradio posao i uhvatio Lig Geralta. Također je odlična i čarobnica Jennifer jako, jako dobro uhvatila te neke psihološke momente i prikazala ih svojom raskošnom glumom. E, Specijalni efekti su također odrađeni jako lepo i uklopljeni u samu priču i scenografiju. E, šta još reći, scene borbe su e, odrađene odlično. Baš onako kako ih malte i zamišlja se dok čitate samu knjigu. Prilično dobro iskustvo gledanja ove serije. Mada sam čitao neke kritike koje su bile jako loše za ovu seriju i uglavnom se to odnosi na skakanje vremenskog toka priče. Ali kad jednom to prevaziđete, postaje odlično. Tako da, u svakom slučaju ćemo gledati drugu sezonu, zato što ova serija to zaslužuje i preporučujem je svim gledalcima. Inače, nekoliko rečenica za ljude koji, koji nisu gledali seriju i nisu čitali knjigu. Radi se e, u seriji radnja prati Geralta od Rivije Vičara ili Vešca koji e, zakon o dobija e, devojčicu e, koja je u stvari princeza e, kraljevine Cintre i e, kroz cijelu tu prvu sezonu on pokušava da se spoji sa njom i da je zaštiti od vojnika Nilfgaarda koji su osvojili cintru. I u... Sve se vrti tu, razni događaji, njegove borbe protiv raznih čudovišta pošto vičere inače su njihova glavna zanimacija je ubijanje Raznoraznih čudovišta za novac Oni su kao lovci na čudovišta Tako da tu ima svačega Borba protiv Raznoraznih nadprirodnih bića I tu se još Pojavljuju i čarobnjaci Čarobnice Druga glavna uloga Ta Jennifer u koju se Geralt zaljubljuje Ima i zmajeva Ima i svačega Tako da i da i Dendelion najbolji prijatelj Vičera Trubadur i on se također tu nalazi kao jedan dodatak toj ekipi glavnih likova eto toliko pozdrav